U današnjem video radu želim da vam približim prvu srpsku antidron pušku, čija se prva upotreba u realnim uslovima mogla vidjeti na vojnom prikazu sa bojevim gađanjem Vihor 2024 na vojnom poligonu na Pešteru. Naime, kako se moglo uočiti na pomenutom vojnom prikazu sa bojevim gađanjem na poligonu Pešter, u toku nastupanja jedinica Vojske Srbije, vojnik Vojske Srbije je širi rejon uslovnog borbenog dejstva obezbeđivao od napada protivničkih dronova antidron puškom domaće proizvodnje. U najezdi malih bespilotnih letelica koje se danas koriste na bojištima širom sveta, srpska elektronska industrija je razvila jedno od sredstava za njihovo metanje. Srpska kompanija Iritel iz Beograda je prva domaća kompanija koja je razvila antidron pušku i proizvod je njenih stručnjaka. Ovom puškom strelac primorava nadolazeći dron da sleti ili da promaši metu, jer ometa signale za njegovo navođenje ili signale koje dron šalje nazad svom operateru. Time se sprečava pogodak mete ili se dron može oporiti. Ono što se zna o ovoj pušci elektronskog antidron dejstva je sledeće. Frekventni opsezi u kojoj deluje i ometa signale su od 1164 do 1610 MHz, a takođe ometa i satelitske signale navođenja mreža GPS L1/L2 i GLONASS. Deluje i u frekventnom opsegu od 2400 do 2500 MHz za ometanje daljinske kontrole i upravljanje dronom, i video prenos slike od 2,4 GHz u slučaju korišćenja drona sa prenosom slike u prvom licu, odnosno FPV. Takođe ometanje vrši u frekventnom opsegu od 5700 do 5850 MHz radi ometanja signala daljinske kontrole i upravljanja dronom i video prenos slike do operatera dronom od 5,8 GHz. Ukupna snaga dejstva ovog antidron sistema je 78 W, dok je njegov domet ometanja 2,5 km. Tipovi ometačkih signala kojima dejstvuje ovaj antidron sistem su sweep i multisweep, a antenu koju koristi za njihovo odašiljanje je tipa helikal, odnosno sa kružnim namotajima usmjerenog dejstva u više pravaca, takozvani omnidirectional, 12 dBi C, vertikalne i horizontalne polarizacije u 42 stepena. Masa ove antidron puške je 3 kg, a može se spakovati u ranac, pa ceo sistem ima masu od 10 kg i može je nositi u borbenim uslovima svaki vojnik. Ova antidron puška radi u temperaturnom opsegu od -25 stepeni Celzijusa do +50 stepeni Celzijusa, što će reći u skoro svim vremenskim uslovima, a rad se zasniva na baterijskom napajanju, pa na pušci postoji indikator napunjenosti baterije, kako bi strelac znao koliko još može da dejstvuje ovom puškom. Sve u svemu, nova antidron puška je svakako veliko pojačanje odbrane od novih i masovnih pretnji iz vazduha, kao što su bespilotne letelice, i trebalo bi je što pre ispitati u tehničko-opitnom centru i primiti u naoružanje Vojske Srbije što pre i u što većem broju. Značaj antidron sistema u Vojsci Srbije ima isti značaj kao i uvođenje kamikaza dronova koji se potencira u posljednjih godinu dana, jer su to dve strane iste teme, napad i odbrana od dronova.